Poštovani gledatelji, dobar večer. Gledate još jedne vijesti Dubrovačke televizije. Pogledajte što smo vam i za danas izdvojili. Gradonačelnik donio odluku o utvrđivanju plaća članova uprava komunalnih društava. Kako uoči nedjeljnog referenduma na brak gledaju poznati Dubrovčani? U kazalištu Marina Držića svečano proslavljena 135. obljetnica djelovanja gradskog društva Crvenog križa. Kao što je nedavno najavio gradonačelnik Andro Vlahušić, donio je odluku o utvrđivanju osnovne bruto plaće članova uprava gradskih komunalnih tvrtki. Prema toj odluci najveće plaće imat će članovi uprave vodovoda, inače najvećeg gradskog trgovačkog društva. Plaća članova uprave u tom će društvu iznositi 21.000 kuna bruto, odnosno oko 12.142 kune neto. Najmanje plaće imat će članovi uprave malih poduzeća. U Boninovu, Vrtlaru i hotelu Gruž bruto plaće iznosit će 15.550 kuna bruto ili oko 9.679 kuna neto. Plaće u upravi Čistoće, Sanitata, Libertasa, Domouprave i Razvojne agencije grada Dubrovnika Dure iznosit će 17.000 kuna bruto, odnosno oko 10.350 kuna neto. Još je svega nekoliko dana ostalo do održavanja prvog referenduma u Hrvata koji je u društvu izazvao različite reakcije, kao i podijeljenost u stavovima i mišljenjima. Kako će 1. prosinca glasati, otkrili su za Dubrovačku televiziju Dubrovačka javna lica. Povodom prvog referenduma u Hrvatskoj na kojem će građani odlučiti želi li da se u Ustav unese definicija braka kao životne zajednice žene i muškarca, tim povodom upitali smo osobe iz javnog i kulturnog života o njihovom stavu i mišljenju o referendumu. Izaću na referendum o braku i glasat ću protiv. I kao liberal, i kao heteroseksualac, i kao otac dvoje djece. Izaći ću naravno na referendum, uvijek se odazivam svakom glasovanju, pa ću i ovome. Da, izaći ću na referendum i zaokružit ću za. Inače ne izlazim na ova sva glasanja, ali sad ću izići zato što sam dovoljno isprovocirana da iziđem. A otkrili su i kako gledaju na brak. Obitelj je zajednica žene i muškarca i to ne može drugčije biti. I sve druge zajednice, naravno, postoje i mogu postojati. Glasat ću za. Ja jesam za to da stoji u Ustavu da je brak isključivo zajednica muškarca i žene. Sve drugo su, mogu se zvati izvanbračne zajednice, sunce, mjesec, kako god. Brak, zajednica muškarca i žene. I mislimo da je to sasvim dovoljno. Da više od toga nema potrebe regulirati nešto što živi najveća većina ljudi u ovoj zemlji. Kao što su podijeljena mišljenja o referendumu, isto tako različita mišljenja postoji kada je riječ o financiranju. Smatram da su tih 50 milijuna kuna koji će se uložiti u referendum trebalo uložiti u obitelj i za obitelj. Da građani ove države imaju u našu vladu više povjerenja, moglo se to riješiti i na drugi način. Mi znamo koliko košta, ali nesposobnost vlade ne može se opravdavati time da je sad skup referendum. Po meni je 50 milijuna kuna utrošeno u taj referendum nepotrebno. Tako će 1. prosinca građani Hrvatske po prvi puta imati priliku koju su sami zatražili da na demokratski način iznesu svoje mišljenje za ili protiv. S ciljem jačanja konkurentnosti srednjeg i malog poduzetništva kroz promociju i pružanje savjetodavnih usluga poduzetnicima, u Dubrovniku je održana informativna radionica o projektu SMEPAS 2, na kojoj su prisutni imali prilike saznati sve prednosti ovog projekta i programa koji se odvija unutar njega. SMEPAS 2 je projekt Europske unije koji pruža savjetodavne usluge malim i srednjim poduzećima u Hrvatskoj kako bi što bolje očuvali postojeća tržište ili potražili nova. Kada sagledamo sve strane projekta SMEPAS 2, on jednostavno predstavlja bolju konkurentnost među sektorima poduzetništva diljem Hrvatske. Ulaskom Hrvatske u Europsku uniju poduzetnicima su se otvorila i neka nova tržišta na kojima i konkurentnost postala puno veća. Sve naše male i srednje tvrtke moraju postići ne samo kvaliteti proizvoda, moraju imati marketinšku uslugu jako dobro pozicioniranu, moraju imati kvalitetan način upravljanja, moraju znati aplicirati na strukturne fondove. Ovaj projekt daje i besplatne konzultantske usluge za područje u kojima bi se sve male i srednje tvrtke mogle naći, a u cilju što boljeg pozicioniranja unutar Europske unije. Mala i srednja poduzetništva
u principu u cijeloj Hrvatskoj, pa tako našoj županiji, čine zapravo preko 95% cjelokupnog poduzetništva. Uz dobar tim stručnjaka te besplatne savjetodavne usluge u marketinškim aktivnostima, poduzetnici zasigurno mogu postići dobre rezultate na tržištu. Često puta male tvrtke nisu možda ni svjesne toga da je cijena koju bi trebali platiti, da li je to njima uopće potrebno, da se negdje plasiraju, da marketinški budu prisutne. Projekt je financiran u sklopu IPA programa Europske unije s ciljem postizanja što bolje konkurentnosti, kvalitete, marketinškog plana, međunarodne prodaje te brendiranja malog i srednjeg poduzetništva. Trudna na poslu, stop diskriminaciji majki na tržištu rada bila je tema okruglog stola kojeg je na kampusu Dubrovačkog sveučilišta organizirala Udruga Roda. S ciljem informiranja i senzibiliziranja poslodavca i institucija o oblicima diskriminacije na tržištu rada poneprije trudnica i majki, u Dubrovniku je održan okrugli stol na kojem je rečeno kako je diskriminacija prisutna u zastrašujuće visokom postotku te u različitim oblicima. Nažalost, žene se vrlo slabo zauzimaju za svoja prava u strahu od gubitka posla, u strahu od ekonomske nestabilnosti, nesigurnosti, jer one više ne brinu samo za sebe, one brinu za svoje dijete također. U tom kontekstu Mrzić i Agatić je iznijela i nekoliko konkretnih primjera diskriminacije. To su ugovor na određeno vrijeme koji je potpuno legalni oblik ugovaranja posla između poslodavca i radnice. Međutim, problem je u tome što je taj ugovor često puta se produžava tako dugo dok žena ne ostane trudna. I jako puno puta se događa da se preklapaju, znači njezina trudnoća i prekidanje, odnosno neprodužavanje tog ugovora na određeno vrijeme. To je ono što zabrinjava. Cjelokupno društvo nije dovoljno senzibilizirano u trenucima kada mlada žena želi zasnovati obitelj. Jedan od oblika diskriminacije je kada već pri zapošljavanju poslodavac ispituje ženu o tome kakvi su njezini planovi vezano za bračni status, za majčinstvo, roditeljstvo itd. Sve oblike diskriminacije općenito je teško dokazati, istaknula je, jer su za mnoge, nažalost, opće prihvatljivi, no s istim problemima suočavaju se i dubrovačke rodilje. Problemi su uglavnom kad se sazna da je žena trudna, obzirom da je ovo specifična županija, sredina gdje uglavnom su poslovi sezonski, tako da je onda prvenstveno teško mladoj ženi uopće naći posao za stalno. Time, slažu se sve sudionice ovog okruglog stola, bitno narušena sigurnost i stabilnost obitelji kao osnove zdravog razvoja novih generacija. Nakon listopada koji je obilježen borbom protiv raka dojke, u studenom su se muškarci diljem svijeta udružili u borbi protiv raka prostate. I to akcijom Movember, u kojoj puštaju brkove kako bi osvijestili drugi vodeći uzrok smrtnosti u svojoj populaciji. Kako bi muškarci više brinuli o svojem zdravlju, pokrenuta je globalna akcija Movember, koja je tijekom desetljeća uključila gotovo 2 milijuna ljudi diljem svijeta, pa tako i u Hrvatskoj. Riječ Movember potiče od dvije engleske riječi, znači mustaže, odnosno brkovi, i November, odnosno studeni. Tako je zgodno spojene su te dvije riječi. Naime, radi se o tome da se podigne sa tim, jeli, kao muškarci bi trebali tijekom studenog puštati brkove, tako da bi podigli svjesnost o ne samo karcinomu prostate, nego o općenito zdravlju muškarca. U Hrvatskom registru za rak, prema posljednjim podacima, rekao je Lakić, rak prostate ubraja se u drugi po učestalosti nakon pluća, prije raka debelog crijeva. U našoj županiji je također takva situacija, s tim da je u 2011. čak imamo jedan veliki skok tog karcinoma prostate, tako da on pretekao čak i karcinom pluća. Time je i smrtnost od ovog karcinoma u našoj županiji nešto iznad hrvatskog prosjeka, istaknuo je, pojašnjavajući rizične skupine. Rizici za karcinom prostate su pod broj jedan dob. Znači, dob je najviše vezana, znači što je muškarac stariji ima veću šansu oboliti od karcinoma prostate. Drugo je nekakva obiteljska anamneza. Znači, ako je neko od muškaraca iz obitelji, tipa znači otac, stric, brat ili neko ima karcinom prostate, onda je veća šansa da i ta osoba dobije. Važan je i stil života, zaključuje dr. Lakić, no na sve navedeno muškarci gotovo da i ne mogu utjecati. Jedino što im preostaje jest da ga redovitim kontrolama otkriju, a time i liječe na vrijeme.
Gradsko društvo Crvenog križa u kazalištu Marina Držića proslavilo je 135. obljetnicu postojanja. Tom prilikom nagrađeni su brojni višestruki darivatelji krvi. Obilježavanje velikog jubileja rada i djelovanja Gradskog Crvenog križa Dubrovnik bila je prilika da se na svečanosti okupe brojni uzvanici i njihovi gosti kako bi se još jednom prisjetili početaka djelovanja humanitarne udruge. Drago mi je da je Dubrovački Crveni križ najstariji. Razlike su tako male da se može reći da je prvi u Hrvatskoj, odnosno na ovom teritoriju, osnovan. Dakle, prije pune 135 godine i to 135 godina u kontinuitetu pružanja skrbi i pomoći potrebitima. Ne samo da je on prvi, on je kontinuirano kvalitetan. Govoreći o radu Gradskog Crvenog križa Dubrovnik, njegov se predsjednik Vicko Mihaljević osvrnuo na tradiciju koju udruga ima, ističući posebno veliki značaj u vrijeme Domovinskog rata. Koliko je taj Crveni križ zaista bio u tim trenutkama potrebit, koliko je njegovo djelovanje učinilo da se ljudi na neki način ne osjećaju ostavljenima, ugroženima, znači gdje god je bila potrebita pomoć, tu je Crveni križ bio. Mihaljević istaknuo je kako Dubrovnik za sad ima dovoljan broj darivatelja krvi. Važno je da mi sve potrebe Dubrovačke bolnice, koja djeluje na nivou županije, zadovoljavamo i na svu sreću nemamo potrebe da od bilo koga posuđujemo od ovih regionalnih centara Splita, Zagreba i tako dalje, pogotovo u turističkoj sezoni kad znate da se Dubrovnik mnogostruko puta uvećava što se tiče broja posjetitelja i tako dalje, to je nama bitno. Za uspješan rad Crveni križ Dubrovnik dodijelio je svečana priznanja članovima i višestrukim darivateljima, a i sam je nedavno uz Zagreb i Zadar primio povelju Republike Hrvatske kao znak zahvalnosti nesebičnog pomaganja potrebitima. Ivo Jerković novi je stari predsjednik Udruge gluhih i nagluhih osoba Dubrovačko-neretvanske županije. Potvrdili su to okupljeni na izbornoj skupštini udruge koja djeluje u svrhu promicanja aspekta kvalitetnijeg života svojih 350 članova. U ime županije članovima se obratila pročelnica Upravnog odjela za međugeneracijsku solidarnost branitelja i obitelj Nina Skurić, istaknuvši kako se nada da će se i u budućnosti nastaviti dobra suradnja udruge s gradom i županijom, te na taj način čuti problemi udruge. Povodom blagdana Hanuke župan Nikola Dobroslavić uputio je čestitku predsjednici židovske zajednice u Dubrovniku Sabrini Horović. Vama i svim vjernicima židovske vjeroispovijesti od srca čestitam Hanuku. Neka vam blagdan Hanuke donese mir i zdravlje, dobro raspoloženje te radost vjerničkog i obiteljskog zajedništva, naveo je župan Nikola Dobroslavić u čestitki Sabrini Horović. U utakmici četvrtog kola olimpijskih nada za juniore Jug je pobjedio momčad Primorca iz Kotora 11-9. Trener Miho Bobić nakon ove pobjede nije krio oduševljenje jer Primorac je u Dubrovnik doveo najjači mogući sastav u kojem većina juniora igra za prvu momčad Primorca, dok je od naših mladića tek Loren Fatović upisao jedan nastup za seniore. Za momčad Juga igrali su Rozić, Merčep, Jurić, Paskojević, Jovanović, Šteta, Buconić, Pavličević, Dadić, Crnčević, Gigović, Fatović, Jarak i Ljubić. Sutra će prevladavati pretežno sunčano, puhaće umjeren sjeverozapadni vjetar. Najniža jutarnja temperatura većinom od minus 2 do 3, a najviša dnevna bit će između 8 i 13 stupnjeva Celzija. Poštovani gledatelji, gledali ste još jedne vijesti Dubrovačke televizije koje možete pratiti na našem internet portalu dutv.hr. Ostanite s nama i dalje. Ugodan ostatak večeri i doviđenja.